Kada stane rat u Ukrajini, onda će ruski komandanti, oficiri, snajperisti postati poznati sportski radnici, predsjednici sportskih saveza u Rusiji. Ne vjerujete? Ljubomir Borovčanin je presuđeni ratni zločinac, osuđen zbog Srebrenice, 17 godina. Sada je postao predsjednik saveza, streljačkog saveza RS-a. Šta ovo znači? To je jasna poruka žrtvama. Poruka Haškom sudu, Bosni i Hercegovini. Ovo je otvoreno ruganje. Ovo je otvorena prijetnja. Vrlo svjesna provokacija. Čak bolesna politika. Ratno-huškački potez. U sve to je, blago rečeno, morbidni cinizam. Poput eksplozije u skoro svim medijima odjeknula je vijest da je na čelo Streljačkog saveza RS-a izabran presuđeni ratni zločinac Ljubomir Borovčanin. Za one koji ne znaju, Borovčanin je bivši zamjenik komandanta specijalne brigade policije MUP-a RS-a, kojeg je Haški tribunal 2010. osudio na 17 godina zatvora zbog ratnih zločina počinjenih na području Srebrenice. Između ostalog, osuđen je i zato što nije učinio ništa da 13. jula 1995. spriječi strijeljanje oko 1000 Bošnjaka u Kravici, iako je prošao ispred skladišta i vidio desetine leševa. Nakon odslužene 2/3 kazne u Danskoj, 2016. pušten je na slobodu. Pitanje je kako se osoba koja je osuđena za nešto što je usko povezano sa strijeljanjem našla na čelu Streljačkog saveza RS-a. Odgovor na ovo pitanje pokušali smo dobiti direktno od Borovčanina, međutim do njega nismo uspjeli doći. Jedini kontakt na zvaničnom sajtu Saveza je kontakt generalnog sekretara koji nam je odbio poziv, ali je odgovorio na poruku. Gospodin Borovčanin je izabran prije 5 godina na mjesto predsjednika Streljačkog saveza RS-a, a na zadnjoj skupštini u decembru 2022. godine mu je ponovo potvrđen mandat. Ljudi bliski savezu, treneri kao i reprezentativci u razgovoru za Face nisu mogli da potvrde ovaj skandalozni podatak. Međutim, na zvaničnom sajtu saveza pronašli smo statut koji potvrđuje da je Ljubomir Borovčanin na čelu Saveza od 2018. godine. Osim toga, tu su i slike iz iste godine koje dokazuju da je presuđeni ratni zločinac 2 godine nakon izlaska na slobodu nagrađen funkcijom. Generalnog sekretara Nevena Rašića pitali smo kako komentariše što je predsjednik ratni zločinac, na što smo dobili sljedeći odgovor. Za sve sportske informacije možete mi pisati na ovaj broj, a za informacije te prirode što tražite i vas interesuje, mogu vam dati drugi broj telefona. Tražili smo taj drugi broj telefona koji do emitovanja ovog priloga nismo dobili, kao ni traženi komentar. Ipak ova vijest najviše je uznemirila sportiste koji su za Face otkrili da već duže vremena trpe pritiske iz Saveza i provokacije u ovom sportu. Posebno emotivan bio je komentar bivšeg reprezentativca Emira Memiševića. Iskreno da kažem, kao roditelj sina koji je ove godine proglašen za perspektivnog strijelca kantona Sarajevo, dakle jedan je od najmlađih strijelaca koji sada puca na našim strelištima. Mogu reći da sam zaista zgrožen. Pogađa činjenica da smo mi upravo sa područja. Tako je zaista ovdje teško. Moj sin nosi ime, primjer, rođaka kojeg su ubili. Memišević je najavio i konkretnu reakciju povodom izbora ratnog zločinca za predsjednika Saveza RS-a. Dakle, ja ću svoje reagovanje uputiti prije svega OHR-u, pored toga i osobama koje sam upoznao u američkom State Departmentu, obavijesti ih ovome, jer ovo zaista prevazilazi dnevno političke stvari. Ovo se puno udaljilo od sporta. I ovdje su apsolutno jasni cilje. Skandalozna je činjenica da Ljubomir Borovčanin sa biografijom presuđenog ratnog zločinca već 5 godina vodi Streljački savez RS-a i da će to nastaviti još jedan mandat. Još skandaloznije je što takva osoba služi za primjer mladim sportistima.